Pa dobro, mislim... Boro radi dobru stvar, samo sam to htio raz. Boro Perković. Da. Naravno, mislim, forsira mlade igrače, naravno, mora biti kvalitetan da bi da se forsiralo. Ne može se to cijelo vrijeme, a atmosfera je super u ekipi, pogotovo mi smo drugi dio sezone, smo dosta dobar posao napravili, iako smo možda zadnja 2-3 kola smo imali neke rezultate gdje smo trebali osvojiti malo više bodova, ali ukupni dojam što se tiče same igre je puno bolji nego što to rezultat prikazuje. Ono što nekako odzvanja je povratak Mateja Delaća. Što kaže, kako je on proveo ovu turneju 2,5 godine? Jeste li razgovarali? Pa jesmo, pričali smo dosta i on praktički ima tek 20 godina. Tako da on je prošao već toliko toga, a nije još uvijek mlad golman. Tako da ovo mu je praktički nova stanica u karijeri gdje došao je ovdje, vratio se praktički u staro jato. Tako da mislim da je ovdje otišao prije 3 godine i mislim da će uspješno ovu polusezonu odraditi. Pa eto, nadamo se na ljeto Chelsea.